Dragi gledatelji, dobar vam dan. Dobrodošli u emisiju Izlet Express, emisiju koju vas svaki tjedan vodimo na niz gastronomskih, kulturnih, ali i turističkih manifestacija. Evo što smo pripremili. U ovotjednom Izlet Expressu donosimo Karate kup mladosti u Ivanić gradu, 15. noć muzeja, Dani Nikole Tesle. Od posljednjeg izdanja Izlet Expressa održane su brojne manifestacije. Možda ste neke događaje i posjetili, a ako niste, razloga za brigu nema. Pogledajte što smo vam pripremili u našoj rubrici Dogodilo se. Održan je 32. tradicionalni međunarodni karate kup mladosti u Ivanić gradu. Na kupu je nastupilo više od 500 sportaša u dobi od 6 do 13 godina, kako iz Hrvatske, tako i iz susjednih zemalja. Priču o turniru pogledajte u sljedećim minutama. Jedan od najstarijih karate natjecanja u Republici Hrvatskoj, međunarodni karate kup mladosti, održan je po 32. put u športskoj dvorani u Ivanić gradu. Pod organizacijskom palicom Hrvatskog karate saveza, karate kluba Mladost Ivanić grad, Saveza Zagrebačke županije i grada Ivanić grada nastupilo je 510 sportaša u ukupno 100 sportskih kategorija. Danas imamo 510 natjecatelja iz Hrvatske, Slovenije, Bosne, Hercegovine i Slovačke. U kategorijama rade u kate i kategorije borbe. Imamo ukupno 100 sportskih kategorija, to su znači kate po godištima i borbe po godištima i po kilaži. Možete vidjeti danas je natjecanje traje evo sad do 9 sati pa sve do 17 sati poslije podne. Karate je japanska borilačka vještina koja u svrhu samoobrane koristi sve dijelove tijela. Sami sport je potekao s otoka Okinave, a u Hrvatskoj je registrirano 166 klubova kroz 14 saveza. U Hrvatskom karate savezu s uzbuđenjem gledaju na budućnost i mogućnost sudjelovanja na olimpijskim igrama u Tokiju, jer upravo je karate zajedno s još 4 sporta uvršten na popis olimpijskih sportova. Hrvatski karate savez nastavlja u kontinuitetu svih zacrtanih ciljeva sa najvažnijim ostvarenjem cilja, to je da ima svog sportaša na olimpijskim igrama u Tokiju i ja se nadam da će to nakon kvalifikacijskog postupka biti tako. Svečanom otvorenju Međunarodnog karate kupa prisustvovao je i gradonačelnik Ivanić grada, koji je istaknuo kako već niz godina grad ulaže u sredstva za razvoj sportske infrastrukture. Mogu reći samo da turnir kuplja više od 500 djece iz Hrvatske i zemalja u okolici Hrvatske. Samim tim je vrlo značajan za grad. Grad Ivanić grad mnoštvo podržava znači, mnoge manifestacije, ulažemo značajna sredstva iz godine u godinu sve više u infrastrukturu, a ovaj turnir kao tradicionalni karate turnir našeg grada je jedna od najvećih manifestacija. I drago mi je da smo mogli ugostiti cijenjene goste u našoj sredini. Svečanom otvorenju su nazočili i zamjenik veleposlanice i savjetnik pri veleposlanstvu Japana u Republici Hrvatskoj Kazuma Miyazaki, te veleposlanik Ruske federacije u Republici Hrvatskoj, njegova ekscelencija Anwar Azimov. Ima puno poštovanje za Hrvatiju i ja sam zadovoljen što stignu ovaj turnir. Hvala za pozivnicu. Želju puno uspjeha hrvatskom sportu, hrvatskom karate sajuzu i dječki to da nas biće u turniru. Još hvala vam. Dobar, ja sam zamjenik šef misije veleposlanstva Japana. Meni je drago što sam danas ovdje. Karate je jedan od najvažnijih japanske tradicije i da ovakva mnogi ljudi čuju samo da se piše od 500 sportaša će prisustovati iz Hrvatske i susjedne zemlje. I ja sam drugi put, oba puta, da posjetim Ivanić grad. Posjetio sam pre povodom Bučade u listopadu prošle godine i tada je skup hajku pesnika, oni su održavali ta skupa. I znao sam da se mnogi hrvatski ljudi bore hajku i danas također bore karate. I to zaista meni je drago, to je dobar znak prijateljstva između Japana i Hrvatske.
hvala vama. Natjecatelji na ovom međunarodnom karate kupu su u rasponu od 6 do 13 godina starosti. Niko, koliko već treniraš karate? 4 godine. Jesi li bio već na nekom natjecanju ili ti je ovo prvo? Bio sam još 11, ne znam koliko. Što ti se najviše sviđa kod karate, a što baš posebno voliš? Kada radim kate i to je to. Koliko puta tjedno treniraš? 3 put. Svi natjecatelji veselo su iščekivali svoj nastup, da pokažu raskoš znanja, ali i vještine koje zahtijevaju pojedine kategorije. Domaćini ih s nestrpljenjem iščekuju i sljedeće godine na još većem, uspješnijem i posjećenijem karate turniru. Održana je još jedna noć muzeja. Već 15. manifestacija po redu besplatno je otvorila vrata muzeja diljem Lijepe naše, a ovogodišnja tema bile su velike obljetnice hrvatskih muzeja. I ove godine održana je tradicionalna manifestacija Noć muzeja. Jubilarna 15. manifestacija po redu povezala je dvije velike obljetnice. 200 godina postojanja i rada Arheološkog muzeja u Splitu, osnovanog 1820. godine, i 140 godina Muzeja za umjetnost i obrt u Zagrebu, osnovanog 1880. godine. Pa evo, mi smo kontinuirano na liniji sa našim kolegama iz cijele Hrvatske. Muzeji su prepuni ljudi, večer protiče predivno, vrlo ugodna večer, krasna, sve je lijepo, prepuno ozračja. Znači, večeras je stvarno slavlje kulture, slavlje muzeja. Pretače se lijepo, mogu reći, i u narednu manifestaciju u Rijeku. Prema tome vidjet ćemo do kraja noći, do 01 sat, ali mislim da će ova Noć muzeja uistinu potvrditi još jednom da je to jedna manifestacija koja ima stvarno divan cilj, promociju hrvatske kulturne baštine. 15 godina nije malo. 15 godina Noći hrvatskih muzeja je zaštita hrvatskog kulturnog identiteta. Hvala svima koji su ugradili dio sebe. Kažu neki koliko je tisuća i tisuća ljudi posjetilo ovih 15 godina Noć hrvatskih muzeja. Otvarajući Noć hrvatskih muzeja po 15. put, želim da se nađemo i iduće godine u istom sastavu, da nas bude još više. I hvala Bogu da grad Zagreb može prednjačiti. Potporu 15. noći muzeja izrazio je i potpredsjednik Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti. Ja mislim da Hrvatska akademija je i njena dužnost je da podupire ovakve manifestacije koje su apsolutno na tom tragu očuvanja hrvatskog identiteta. Proslava Arheološkog muzeja u Splitu 200 godina treba spomenuti jednog dugogodišnjeg ravnatelja Don Franu Bulića. Ili godišnjica 140 muzeja za umjetnost i obrt. Jednu ličnost isto treba spomenuti, Izidora Kršnjavi, koji je osnovao taj muzej. Ja mislim da Hrvatska akademija, a i svi mi, a to garantira 5 milijuna posjetitelja u ovih 15 godina, je garancija golemog uspjeha ove manifestacije i na kraju samo Hrvatska akademija znanosti i umjetnosti i dan danas snažno podupire ovu manifestaciju. Prva Noć muzeja počela je u Zagrebu 2005. sa 6 muzeja, galerija i ostalih ustanova uz 10.000 posjetitelja. A danas u manifestaciji sudjeluju gradovi diljem Hrvatske. Od muzeja u Zagrebu, Puli, Rijeci, Splitu, Dubrovniku i Zadru, sveukupno na 250 lokacija u 110 gradova, općina i mjesta. Gradonačelnik grada Zagreba Milan Bandić svečano je otvorio manifestaciju u Muzeju za umjetnost i obrt. Želim vas da večeras ne spavate, nego da uživate u noću hrvatskih muzeja. Tom porukom da uživamo, otvaram 15. noć hrvatskih muzeja. Živjeli. Prema podacima, hrvatske muzeje posjetilo je više od 3 milijuna ljudi tijekom proteklih 15 godina, ali posebnih predviđanja za ovu godinu nije bilo. Mi stvarno ne radimo takve procjene. Prema onome što znamo iz iskustva, kad su bile polarne zime, uvjetno rečeno,
imali smo stotine tisuća. Znači, vjerujem da će 200-250 tisuća sigurno biti večeras diljem Hrvatske posjećivati hrvatske muzeje i druge arhivske i ostale institucije koje su ponudile odlične programe. Voditeljice manifestacije podsjetile su kako muzeje ne čine samo objekti čije su se obljetnice slavile, već i ljudi. Dakle, muzeje ne čine samo institucije u smislu njihovog osnivanja koje isto tako slavimo. Muzeje čine i objekti koje danas također slavimo, muzeje čine i ljudi i zato sam izrazito zahvalna i zadovoljna što su se brojni muzeji sjetili generacija kolega koje su stvarale ovu povijest muzeja. Povijest na koju ste Noć muzeja navezala na najljepši mogući način, povijest koja nam je pokazala da samo kao zajednica spoj, u ovom slučaju udruge muzealaca i muzeja čini jedinstvenu zajednicu. Noć muzeja ne može bez HND-a, ali isto tako HND ne može bez muzeja. Jer da nema muzeja, ne bi se mogla ni osnovati, provesti ta Noć muzeja. Organizatori se nadaju da će se brojka posjetitelja i kroz sljedeće godine samo povećavati. Sudeći po dosadašnjem interesu, mjesta za strah nema. Dani Nikole Tesle održani su i ove godine u Tehničkom muzeju Nikole Tesle u Zagrebu. U bogatom programu mjesto su našla i poučna predavanja, zanimljive panel diskusije te radionice za djecu. Tehnički muzej u Zagrebu prigodno je obilježio lik i djelo jednog od najvažnijih izumitelja u povijesti čovječanstva, Nikole Tesle. I ove godine bogatog programa nije manjkalo, a po 11. put objavljen je i natječaj za nagradu Nikola Tesla Geni za budućnost. Evo nas ovdje u Tehničkom muzeju Nikola Tesla, kojega smo 2015. godine, pa i mojom zaslugom, malo skromno preimenovali u ono što je priliči najboljem tehničkom muzeju na ovim prostorima, ne samo u Hrvatskoj, nego i šire. I taj tehnički muzej zove se po jednom najvećih genijalaca i izumitelja na svijetu, Nikola Tesla. Hvala svima koji su u tome sudjelovali. Danas već 11. godinu za redom objavljujemo natječaj za godišnju nagradu Nikola Tesla Geni za budućnost u tri kategorije. Taj natječaj traje do 1.3. gdje se mogu svi prijaviti iz kategorije kviz znanja, gdje se prijavljuju đaci osnovne i srednje škole te studenti. I druge dvije kategorije su fizičke i pravne osobe, to su projekti iz proširenog teslenog djelovanja. Više o tome se nalazi na našoj web stranici udruge. Natjecatelji će se moći okušati u tri kategorije, a ovogodišnja obljetnica posebna je po zajedničkoj suradnji grada Zagreba, Sarajeva i Beograda. Predstavnice gradova moći će predlagati moguće oblike suradnje u svrhu promocije lika i djela Nikole Tesle. Mi želimo ovim putem i ovom suradnjom potaknuti ciljeve i ideje Nikole Tesle, znači suradnja, tolerancija različitosti, poticanje kreativnosti, inovativnosti, uporaba obnovljivih izvora energije i sve ono za što je za opće dobro cijelog čovječanstva. Tako da mi želimo, zašto tri grada? Zato što je kod Tesle sve trebalo biti djeljivo s brojem tri. Uzeli smo i tri grada, tri države. A također, zašto tri države? To je tri različita naroda, nacija, religije i mi želimo, kao što je Tesla želio, da je to jedna suradnja za opće dobro. U kvizu znanja mogu se okušati svi, od onih najmlađih do najstarijih, a pojedinci kojima to najbolje pođe za rukom dobit će prigodne nagrade. Iz kviza znanja su pitanja iz općeg znanja o Nikoli Tesli, znači prema skupinama. Pitanja jedna su posebno biti prilagođena za osnovnu školu, srednju i za studente i zadaci iz fizike. Druge dvije kategorije su projekti, to će biti pisani projekti fizičkih i pravnih osoba. Znači postoji nakon toga će biti ocjenjivački sud koji ćemo prema bodove, one koji ima najviše bodova su pobjednici. Pobjednici će biti uručena nagrada na dan Nikole Tesle 10.7. za njegov rođendan koji se organizira u Esplanadi. Osim nagrade Nikola Tesla naše udruge, bit će i svečana večera za dvije osobe u hotelu Esplanade, srebrni medaljon, dar autora nakita iz Kanade, gospodina Dušana Ljeskovca. Škola umijeće življenja daruje besplatan seminar svakom pobjedniku, a tvrtka Zigante dodjeljuje pokompake za svakog pobjednika.
Prije 2 mjeseca završen je i projekt Teslino novo ruho. Izrada projektne dokumentacije za muzej za 21. stoljeće privedena je kraju. U planu je i obnova dijela muzeja, izložbene dvorane, izrada i projektiranje dvorane za edukativne sadržaje, ali i novi stalni postav. Jako smo zadovoljni koncepcijom i projektom i dizajnom tog novog postava, od kojeg je jedan dio posvećen ovom znanstveno-tehničkom aspektu hrvatskog identiteta, i to bi zapravo trebalo biti jedno od prvih mjesta gdje se posjetitelji iz Hrvatske i iz inozemstva upoznaju upravo sa našim izumiteljima, znanstvenicima i njihovim djelom, koje ima i evropsku i svjetsku dimenziju i čije je djelo živo i danas. To su od Marina Getaldića, Fausta Vrančića, Ruđera Boškovića, Nobelovaca Preloga i Ružičke, jedan isto dio posvećen Tesli i izumiteljima, Slavoljubi Penkali i drugima. Tako da to će sve biti predstavljeno i kroz priče o njihovim životima, ali prije svega o njihovim izumima, interaktivno, modeli. Evo, zaista smatramo da bi trebalo biti zanimljivo i atraktivno. Redizajnu sada preostaje natječaj za europske i druge fondove kako bi što prije zaživio, a iz Tehničkog muzeja gledaju i prema budućim projektima. Mi ćemo na jesen ovdje imati i Maker Fair, koji je u organizaciji sa Fab Labom i koji je prošle godine privukao više od 10.000 posjetitelja. Također imamo ovdje i STEM tjedan gdje se zapravo pozivaju nastavnici kako bi im se približila STEM područja i sve ono što nudimo i što se nudi na tom području za nastavnike, a kako bi se onda to prenijelo djeci. Domaćini događaje nadaju se što većem priljevu zainteresiranih posjetitelja, koji će se i sljedeće godine prije svega dobro zabaviti, ponešto i naučiti, ali i sudjelovati u promociji izumitelja koji je zadužio cijeli svijet. U Izlet Expressu svakog vam tjedna najavljamo manifestacije koje slijede. Stoga u rubrici Idi pa vidi pogledajte koje zanimljive događaje možete posjetiti. Pred nama je već 16. Međunarodni pčelarski sajam, koji će se održati 8. i 9. veljače na sajamskom prostoru u Gudovcu. Kao specijalizirana manifestacija, namijenjen je pčelarima i svima koji to žele postati. A već tradicionalno, brojni izlagači ponudit će vrhunsku pčelarsku opremu, strojeve i razne vrste pčelinjih proizvoda. Pčelarski sajam organiziraju Bjelovarski sajam, Hrvatski pčelarski savez i Pčelarski savez Bjelovarsko-Bilogorske županije, a treba reći kako će se i ove godine usporedo s najslađim sajmom održati 7. izložba vina i vinogradarske opreme. Rukometni klub Prvo plinarsko društvo Zagreb u Zagrebačkoj areni odmjerit će snage s njemačkim prvakom Flensburg Handewittom u 11. kolu Europske lige prvaka. Prvi je to ovogodišnji ispit za najbolje zagrebačke rukometaše, a susret je na rasporedu u subotu u areni Zagreb s početkom 18 sati. U prostorijama Galerija Doma hrvatskih likovnih umjetnika otvorena je izložba Igra sporta i umjetnosti. Ovom izložbom najavila se stalna postava Hrvatskog športskog muzeja, koja bi u skorije vrijeme trebala obogatiti buduće prostorije muzeja. Dom hrvatskih likovnih umjetnika ugostio je Igru sporta i umjetnosti. Riječ je o izložbi koja spaja Hrvatski športski muzej, Akademiju likovnih umjetnosti iz Zagreba te Hrvatsko društvo likovnih umjetnika, kako bi ovim opsežnim izložbenim projektom svjedočili o povezanosti umjetnosti i sporta. Na izložbi su radile 3 institucije, Hrvatski športski muzej, Akademija likovnih umjetnosti i Hrvatsko društvo likovnih umjetnika. Suradnja traje već više od godinu i pol dana. Željeli smo prikazati sport iz više perspektiva, iz rakursa umjetnosti i umjetničkih djela koja su nastajala za sportsku namjenu, recimo kao što su plakati, medalje, nagrade koje se dodjeljuju u sportu. I sa druge strane, sport kao inspiracija za nastanak umjetničkih djela naših suvremenih umjetnika.
Prvi dio izložbe prezentira razvoj sporta i primijenjene umjetnosti u području sporta iz vremena prvih koraka prema organiziranim sportskim aktivnostima u Hrvatskoj pa sve do suvremenih dana, dok druga tematska cjelina izložbe donosi sport kao profesiju, široko rasprostranjenu zdravu rekreativnu aktivnost koja je ujedno i inspiracija za nastajanje umjetničkih djela. Organizirali smo ovu izložbu u suradnji sa Hrvatskim društvom likovnih umjetnika i Akademijom likovnih umjetnosti u Zagrebu. Izložba se zove Igra sporta i umjetnosti, koncipirana je u dva dijela. U jednom dijelu muzej predstavlja svoje predmete koji imaju vrijednost, koji su u stvari sjajni primjer, ja bih rekla, primijenjene umjetnosti dizajna iz područja sporta i tjelovježbe. A s druge strane imamo radove hrvatskih suvremenih umjetnika koji su radili na temu sporta, kojima je u stvari sport bio motiv inspiracija za njihov rad. Na taj način u principu želimo pokazati koliko su sport i umjetnost povezani, koliko je ta tanka granica između ljepote pokreta u sportu i umjetnosti. S jedne strane, s druge strane želimo i senzibilizirati širu javnost kako bi potaknuli ljude da stvarno sport doživljavaju u jednom drugom kontekstu, ne samo kao skup pehara i medalja, već sport kao jedan važan i aktivan društveni čimbenik koji utječe na sve sfere društva, uključujući i na kulturu i umjetnost. Mnogi izloženi predmeti po prvi puta su ugledali svjetlo dana. Među njima su se našla i priznanja, razni posteri, medalje, pehari, kao i članci iz novina, značke te razne skulpture. A sve to bit će dobra podloga budućoj stalnoj postavi Hrvatskog športskog muzeja. Ono što vidite ovdje je vrlo vrijedna građa koja je bila rijetko ili nije bila nikako izlagana. A radi se o predmetima koji imaju dvojaki značaj. Oni u isto vrijeme imaju i umjetničku vrijednost, ali su i dokument vremena i priče o sportašima, o klubovima, o velikim sportskim natjecanjima. I mnogi od ovih predmeta biti će zastupljeni u budućem stalnom postavu muzeja. Neki predmeti su nakon restauracije dobili završnu točku na i prije samog izlaganja na izložbi. Jedna slika Ivana Tišova, ona je zbilja bila rijetko izlagana, odnosno nije bila izložena više od 40 godina, a za ovu prigodu smo je posebno dali restaurirati tako da je zasjela u punom sjaju. Hrvatski športski muzej postoji već 17 godina, a čuva građu gotovo svih športskih grana, posebno iz vremena početaka pojedinih sportskih disciplina. U planu je otvaranje cjelokupne postave za javnost, što je ujedno i jedna od ideja same izložbe. Muzej, dakle, postoji od 2003. godine kao nacionalni muzej, ali ima jednu dugu tradiciju svojih aktivnosti i prikupljanja građe, preko 70 godina. Međutim, do danas se nisu stekli uvjeti za otvaranje stalnog postava za javnost, tako da smo sad u principu pokrenuli procedure koje su potrebne kako bi se taj stalni postav mogao otvoriti za javnost i očekujemo da bi se on trebao biti otvoren u drugoj polovici sljedeće godine, obzirom da smo dobili jedan dodatni prostor kako bi ga uopće imali gdje i otvoriti, i obzirom da je prostor zaštićeno kulturno dobro, individualno zaštićeno kulturno dobro i da su potrebni građevinski radovi, onda je to u principu razlog zašto će u principu će biti tek u sljedećoj godini. Tijekom izložbe neće nedostajati ni bogatog programa. Izložba je otvorena do 22.3. tako da vas gledatelji pozivam da dođete. Imamo i brojne programe kao što su vodstvo i radionice, tako da najavite se i dođite. Izložbu možete posjetiti do 22. ožujka ove godine, a kustosi s veseljem iščekuju vaš posjet. Još jedan Izlet Ekspres priveli smo kraju. Nadam se da ste uživali u svim pričama koje smo pripremili za vas. Podsjećam vas kako nam svoje ideje, prijedloge i priče možete pisati i na našu e-mail adresu izlet.ekspres@mreza.tv, a pratite nas i na našem YouTube kanalu. Lijep pozdrav!